Dobrodošli. Danas ću vam pokazati kako tipki menu na vašem Android uređaju dodati funkcionalnost, odnosno kada pritisnete tipku menu pojavi se neki izbornik. Da bi to sve malo ljepše izgledalo, dodat ćemo i dvije ikone koje je potrebno skinuti s interneta, odnosno možete pronaći i u prilogu ovog tutoriala. Pa, vrijeme je da krenemo. Evo, za početak u naš projekt moramo dodati one dvije ikone koje smo već spomenuli na početku. Njih ćemo dodati u novu mapu unutar mape SRC. Dakle, kliknite desnom tipkom miša na mapu SRC i odaberite New Folder. Nazvati ćemo ju ASSETS. Nepisano pravilo je da tako nazivamo mapu u koju spremamo sve slike, audio i video klipove koji su nam potrebni za našu aplikaciju. Sad kliknemo na Finish. I evo, ovdje su ove dvije ikone koje nama trebaju. Vi možete sa interneta ili odakle već pribaviti svoje, samo pripazite da ne budu prevelike. Ove su veličine 64x64 piksela i to je optimalna veličina za mobitele. Ukoliko programirate za tablete može biti nešto malo veće. Uglavnom, eksperimentom ćete lako utvrditi koja veličina vam najbolje odgovara. Sada ćemo otvoriti glavni ekran naše aplikacije koji izgleda otprilike ovako. Imamo natpis, ovo sam naučio na svijetu Androida, i gumb druga stranica koja nas vodi na drugu stranicu. Ovaj dio posla obavljamo u source modu, pa eto, vrijeme je da krenemo. Otvaramo tag i Spark komponenta i idemo View, Menu, Items. Dakle, ova zadnja opcija, pripazite, završava na S, počinje malim slovom V. Zatvoriti ćemo tag i ovime smo praktički svome programu rekli da kreiramo izbornik. On je trenutno prazan pa mu moramo nešto dodati. Krećemo opet. S, View, Menu, sada odabiremo Spark komponentu. Vidjet ćete da više nema slova S na kraju i počinje velikim slovom V. Dakle, ako želimo 100 stavki, morat ćemo 100 puta upisati S-View Menu Item. Nazvati ćemo prvu stavku jednostavno 1, dakle ide label i pišemo J-E-D 1. Pardon, ja sam stavio navodnik, već mi je bio upisan. I zatvoriti ćemo tag. Da bi se uštedjeli tipkanje, ovo ćemo iskopirati i zalijepiti ispod i ovo jednostavno prepraviti u 2. Pa da vidimo kako to izgleda. Trenutno nijedan od ova dva ovdje primjera nema nikakvu funkcionalnost. Pa ovako, morat ćemo zarotirati uređaj, device i Ctrl N. To je simulacija pritiska na menu tipku na uređaju i eto imamo 1, 2. Dakle, možemo dodati još više, treba pripaziti na kraju krajeva i na preglednost. Eto, ne rade ništa, ni 1 ni 2 jer im nismo dodali, ali ako kliknete na bilo koju od njih nestati će, ili ako kliknete bilo gdje izvan na ekran opet će nestati. Uglavnom, otprilike
radi ono što smo zamislili. Da bi uljepšali malo izbornik, možemo tekstu 1 ili 2 dodati ikonu. Ikona može biti smještena lijevo ili desno ili gdje već. Mi ćemo koristiti ta dva položaja, pa najprije ćemo dodati ikonu. Dakle, smještamo kursor iza navodnika i jedno mjesto razmaka i icon. Odabiremo prvu opciju Object i sada upisujemo putanju točno gdje se nalazi naša slika i koja je slika u pitanju. Naše slike nalaze se u mapi ASSETS i za početak ćemo uzeti recimo sliku usb.png. Obavezno se piše ime slike i ekstenzija. U drugom primjeru ćemo za ikonu staviti ono što nam je ostalo, odnosno logo PNG. Dakle, smješteno ASSETS. Mogli ste i kopirati pa samo prepraviti, ali moramo vježbati. Logo.png. Sada ćemo reći programu da recimo u prvom primjeru 1 smjesti ikonu lijevo od teksta, a u primjeru 2 će biti desno. Zato nam služi icon placement, zadnja opcija, i recimo bit će left ili right. Recimo, ajde, evo, može biti desno. Ovdje ćemo staviti lijevo. I da vidimo kako to izgleda. Menu. Evo. U primjeru 1 slika je smještena desno od teksta, u primjeru 2 ikona je smještena lijevo od teksta. A sada ćemo dodati funkcionalnost. Recimo primjer 1 ćemo ostaviti bez funkcionalnosti, a primjeru 2 ćemo dodati istu funkciju koju nam ima i gumb koji nas vodi na drugu stranicu. Dakle, odraditi će isti posao. Dakle, smještamo kursor iza navodnika. Ostavljamo jedno mjesto razmaka i upisujemo ili kopiramo odavde dolje. I time smo dodali funkcionalnost ovom drugom primjeru. Dakle, pokrenemo da vidimo da li to otprilike radi kako smo zamislili. Rotiramo uređaj. I 2. Da, evo, vodi nas na drugu stranicu, povratak na prvu. I ovaj gumb nas vodi opet na drugu stranicu. Dakle, uglavnom radi ono što smo zamislili, izbornik, imamo sa slikama. Zbog estetike trebalo bi pripaziti da su podjednake veličine, ukoliko vam je bitna prozirnost, gruba pikselizacija, dakle može se desiti zaglađivanje i tako. Uglavnom, za početnika ovo je dovoljno, postoje drugi načini dodavanja izbornika kroz ActionScript i tome slično, ali ovo je jednostavnije i jednostavno nisam vam želio zagorčati život više nego što je potrebno. Za sada toliko. Do sljedećeg nastavka srdačan pozdrav!